Poštovani građani Srbije, pomaže Bog svima i Hristos vaskrse. Svoje današnje obraćanje posvetio bih jednom veoma kontroverznoj temi i jednom razmišljanju o njoj koje želim da podelim sa vama. Naime, tiče se moje teze da je sve ovo što se dešava u Srbiji u vreme pandemije nove zarazne bolesti zapravo u senci lažnog izbornog procesa koji je jedini cilj Aleksandra Vučića, koji očito za ispunjenje toga cilja ne bira sredstva. Podsjetit ću vas na to kako je sve počelo. Dok je virus uzimao brojne žrtve u Kini, dok je čitava Italija bila zatvorena, naši lekari, koji su nesumnjivo režimska struka u kriznom štabu, zajedno sa političarima na vlasti na čelu sa Aleksandrom Vučićem, sprdali su se sa ovim najsmešnijim virusom u istoriji koji je nastao na Facebooku i pozivali građane da odlaze na šoping u Milano jer su cene sada mnogo povoljnije. Nisu to oni radili zato što su glupi ili zato što nisu imali informacije, jer su nedeljama pre toga već formirali krizni štab i počeli da se bave ovom temom, već zato što je trebalo raspisati Vučićeve lažne izbore i on nije želeo da ga bilo šta u tome spreči. U tom trenutku su registrovali čak i nekoliko prvih zaraženih u Srbiji novim virusom, ali i to ih nije sprečilo da raspišu izbore i skupljaju potpise više stotina hiljada ljudi u zatvorenom od 5. do 15. marta i da sve to vrijeme zapravo vode predizbornu kampanju. Dakle, izbori, izborna krađa, produžavanje i širenje lične vlasti, ličnog režima i diktature Aleksandra Vučića zapravo bili su ispred zdravlja stanovništva Srbije za ovu vlast. Sjetite se da u vremenu kada niko od zdravstvenih radnika nije imao maske i rukavice, a kamoli građanstvo, sa tim i tekako raspolaže izborni štab Srpske napredne stranke, kao i svi njihovi stranački aktivisti koji idu od vrata do vrata na terenu i dele pomoć našim najstarijim sugrađanima. Sjetite se kako je i sva ona medicinska pomoć i oprema koja je nabavljena od narodnih para iz republičkog budžeta morala da stoji, ili možda još uvek stoji, u magacinima, čekajući Aleksandra Vučića da je lično dopremi po bolnicama širom Srbije u okviru svoje predizborne kampanje i ličnog političkog marketinga po svaku cenu. Ono što bih nazvao zločinom protiv ljudskosti jeste ideja ove vlasti da po svaku cenu realizuje svoj politički marketing, čak i u vremenu pandemije, ne zaustavljajući nikada, nažalost, svoju predizbornu kampanju i čak koristeći i lekare u svrhu svoje predizborne kampanje. Podsjetit ću vas uostalom da smo zbog naprasno otkrivene istine o opasnosti od širenja pandemije dobili jednu potpuno drugu priču u kriznom štabu od onih prvih konferencija za medije. Da je ovo izuzetno opasna pandemija, da ćemo masovno umirati poput Italije i Španije ako se ne ozbiljimo, da su za sve to krivi povratnici iz inostranstva ili drugi neozbiljni građani, ali nikako krizni štab i nikako režimska struka koja je svoje vreme ovaj virus nazivala najsmešnijim u istoriji. Dakle, od jedne priče, od najsmešnijeg virusa u istoriji, došli smo do masovnog umiranja i da će biti malo grobalja na kojima ćemo moći svi da se sahranimo jer ćemo postradati u ovoj pandemiji. Dakle, već tada smo vidjeli da je krizni štab i režimska struka spremna da za 24 sata promeni mišljenje ako to odgovara Aleksandru Vučiću i vladajućem režimu. Dakle, prvo mu je bilo važno da raspiše izbore, da skupi potpise za sve svoje režimske liste, ali i za brojne svoje liste opozicije, i tek kada su taj posao završili, moglo je da se krene u borbu protiv nove zarazne bolesti. I tada je režimski krizni štab i režimska struka promenila ploču i počela da nas plaši i da priča o, jeli, o svemu tome da se mora maksimalno zatvoriti život u Srbiji. I zaista život u Srbiji se zatvorio, zaključno sa današnjim danom, odnosno jutrom, kada smo 4 dana za najveće hrišćanske praznike, za vaskršnje praznike, morali da budemo zatvoreni u 4 zida. Međutim, upravo u ta 4 dana, dok smo svi bili zatvoreni u 4 zida, desila se nova kopernikanska promjena ploče i priče kriznog štaba i režimske struke. Upravo dok smo gotovo donedavno plašeni SMS porukama koje smo zvanično dobijali od kriznog štaba da ćemo masovno umirati poput Italije i Španije ako se ne ozbiljimo, iako danima raste broj novozaraženih i meri se u stotinama na dnevnom nivou, iako sedimo zatvoreni u 4 zida, 4 dana za Vaskrs, pa čak nam se zabranjuje i odlazak u crkvu za Vaskrs, imamo naprasno iznenada potpunu promjenu retorike svih lekara u kriznom štabu i svih političara na vlasti, da zapravo mi pobeđujemo, da virus slabi i da praktično ćemo uskoro moći da nastavimo normalan život. Šta može biti razlog ove neverovatne i zaista iznenađujuće promjene čitave medijske priče? Pa jedini isti onaj koji je bio i na početku ove priče, a to su izbori. Aleksandru Vučiću se grozničavo žuri da zbrzi završetak pandemije i da što pre može da ide na izbore pre leta. Zašto mu se toliko žuri, zašto mu je toliko hitno i zašto sada po svaku cenu treba sve ovo da se okonča i vanredno stanje i sve zaštite preventivne državne mere i da eto ubrzo za mjesec i po dana ili najdalje 2 mjeseca možemo da izađemo na izbore. Iz jednog veoma jednostavnog razloga, naime 3. juna ističe mandat aktuelnom sazivu Narodne skupštine Republike Srbije i istovremeno ističe mandat vladi Republike Srbije. Na osnovu postojećeg Ustava Republike Srbije niti skupština, niti vlada više ne postoje od 3. juna. Ako Aleksandar Vučić na brzinu ne sprovede izbore pre leta, u junu ili najkasnije početkom jula, izbori moraju biti odloženi za jesen, a vlada Republike Srbije na čelu sa Anom Brnabić više ne postoji i ne može biti vlada Republike Srbije. To znači da moramo pristupiti izboru prelazne tehničke vlade stručnjaka koja bi bila podržana od svih političkih opcija u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Izbori bi morali biti odloženi posebnim lex specijalistom, a nova vlada u kojoj ne bi smeo da sedi niti bilo ko od lidera vlasti, niti bilo ko od lidera opozicije, bavila bi se samo saniranjem negativnih posledica pandemije po privredu i radna mesta i sa druge strane oslobođenjem medija i pripremama za slobodne i poštene izbore na jesen. A to svakako ne odgovara Aleksandru Vučiću. Koliko naravno svih ovih dana režimska struka učestvuje u ovom zločinu protiv ljudskosti, vidimo na brojnim primjerima, jer zaista ne mogu da verujem i ne mogu da shvatim da kako zapravo režimska struka postiže da po ceo dan gostuje na režimskim medijima, hvali predsjednika Srpske napredne stranke, učestvuje u njihovoj predizbornoj kampanji i najedanput za nekoliko dana promijeni svoje mišljenje od masovnog umiranja do završetka pandemije i mogućnosti da izađemo na izbore. Posebno naravno vređa ponašanje doktora Kona koji se nalazi na čelu ovog kriznog štaba, kao što se pre 11 godina nalazio i na čelu one radne grupe protiv svinjskog gripa, što znači da je spreman da služi svim režimima, a vidi se ovih dana da je spreman i da kritikuje Srpsku pravoslavnu crkvu i to o Vaskrsu, ili da evo komentariše i zabranjuje slobodu misli izbora jednom Novaku Đokoviću. Zato je veoma važno da postavimo pitanje otkuda njemu to pravo. Je li zabranjeno postaviti pitanje o stranim vakcinama? Ko ih proizvodi, ko ih kontroliše, odnosno testira, ko nam garantuje zdravstvenu bezbednost uvoza i korištenja tih stranih vakcina? Dakle, da li je uopšte zabranjeno pa jednom Novaku Đokoviću da postavi pitanje? Da li nam je zabranjena sloboda misli ili sloboda izbora? Da li će neko da nas ucenjuje i da nas primorava da primimo stranu vakcinu za koju nam nijedna relevantna domaća referentna laboratorija nije garantovala njenu zdravstvenu bezbednost? Dakle, da li će ovdje zapravo biti ugušen svaki drugačiji misao, svaki drugačiji glas ili svaka drugačija misao po ovome pitanju? Sve ovo nam zapravo govori koliko je režimska struka ovdje stavljena u funkciju stranih multinacionalnih farmaceutskih kuća i lobira za uvoz stranih vakcina, ili koliko je sa druge strane stavljena u režimsku funkciju predizborne kampanje predsjednika Srpske napredne stranke Aleksandra Vučića i priprema javnosti da je zapravo sve gotovo i sada na jedan put mogu da se otvaraju i pijace na otvorenom, stariji od 65 godina mogu da izlaze u šetnje i sve ono što je opozicija nedeljama predlagala, a vlast zabranjivala, sada može. Razmislite, poštovani građani, zašto na jedan put sve to tako lako može? Pa iz veoma jednostavnog razloga, da bi se što prije sve završilo, olabavilo i da bi bile započete pripreme za nastavak lažnog Vučićevog izbornog procesa. Naravno, ima i nekoliko pitanja koji im prave probleme u svemu tome. Kako sa jedne strane dozvoliti nastavak skupljanja potpisa u zatvorenom, kako napraviti izbore gdje najmanje 30 članova biračkog odbora sedi u jednoj prostoriji na biračkom mestu u tom izbornom danu, kako uopšte ljudi da glasaju, a sa druge strane zabraniti i dalje javna okupljanja, zabraniti proteste onih veoma ogorčenih građana koji jedva čekaju da se završi ovo vanredno stanje i da izađu na ulice protiv ove nenormalne vlasti. Naravno, stvar koja ih najviše muči, ponavljam, jeste to što 3. juna ove godine ističe mandat i Narodnoj skupštini i vladi Republike Srbije, što posle 3. juna oni više ne postoje i što je jedino normalno i demokratsko rješenje da se putem lex specialisa izbori odlože za jesen, a do tada izabere prelazna tehnička vlada stručnjaka u kojoj neće sedeti niko od lidera vlasti i opozicije, a koja će biti izabrana uz podršku svih političkih opcija sa samo dva zadatka: da sanira posljedice pandemije po privredu i radna mesta i sa druge strane da oslobodi medije i pripremi slobodne i poštene izbore. I to je Vučićev najveći strah u ovom trenutku, jer zna da izbori moraju biti odloženi za jesen da bi se zaštitilo zdravlje stanovništva. Nikakva režimska struka i nikakve prevare kriznog štaba, posle onolikog plašenja građana da ćemo masovno umirati poput Italije i Španije, ne mogu sada da objasne da je najedanput sve u redu, da je sve prošlo i da možemo na izbore pre leta. Ako zaista brinete o zaštiti zdravlja stanovništva, odložite izbore za jesen. Ako zaista brinete o demokratiji, onda pristupite izboru prelazne tehničke vlade u kojoj neće sedeti niko od lidera vlasti i opozicije i koja će pripremiti zaista slobodne i poštene izbore.